Pogledajte vi koji skok je napravila ova kriptovaluta, nevjerojatna eksplozija i moramo se sada s tim baviti, pogotovo ako ste početnik u kriptu, mislim da će vama biti još više zanimljivo i zato vas pozivam, ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Dobrodošli na kanal Kripto Tema, ako vas zanimaju kriptovalute, kripto teme, cijela ova tematika, a još niste subscriber, pretplatite se na ovaj kanal, bit će ovo luda godina za kripto i naravno ako niste Jumbo član kanala, pridružite nam se večeras u 8 sati, imamo live stream samo za Jumbo članove, biti će jako zanimljivo. Sada želim se vratiti na temu za početnike, a, amerikanci vole raditi ovakve stvari, početnici nasjednu, poslije nema povratka, čart izgleda ovako na Twitteru, neki tamo lik se pohvalio, neka tamo likuša, Twitter neki nalog, pogledajte vi kako sam ja pogodio taj projekt, kako mu je cijena eksplodirala i tako dalje. Vi kažete, vidi ovo kako je ovaj čovjek pogodio, a niste vidjeli ključan detalj, a taj ključan detalj je da je ovo čart na jednu minutu i da je ovo ovdje skok od čak 2,20%. Evo ovaj ovdje skok, 2,23% skok. Šta je taj neko napravio? Zoomirao je, zoomirao je, a vi ste mislili projekt je otišao puta 5, puta 10, puta 20. 2%. Kad vidite šta su oni to pogodili, vi kažete odlično, super, ali idem ja sad sam provjeriti. Idem ja sam, sama, idem ja na čart, idem pogledati koliko je ta kriptovaluta zaista imala skok ili pad, nebitno. Tako da uvijek sami provjerite, nemojte vjerovati čak niti svojim očima, vjerujte čartu.